božićni kolač. U gradu je pravo božićno vrijeme i svi se pripremaju za nadolazeće blagdane. Kitty i Mimi su kod kuće i nešto smišljaju. Pogledajmo što to rade. Izgleda da su počele peći božićni kolač. Hej, ovo nije baš lako. Šećer koji stavljam izgleda kao snijeg. Super ti ide, Mimi. Izgleda prekrasno. Da, kolač će biti lijep i ukusan. Nosimo ga. I moje tijesto će biti ukusno, a bit će i prhko. Mama, što imaš u toj zdjeli i kako mi ide? Izgleda kao da nisi dovoljno dugo miješala. Provjeri, treba li još što dodati i ne zaboravi na okus. Nema dovoljno šećera. Nisam ja kriva. Jesi, trebala si bolje paziti. Ne brini, Kitty. Mislim da treba u tijesto dodati još šećera. Evo, Mimi će dodati šećera i onda će biti slatko. Hoće li to odmah učiniti? Čula si mamu, moraš u zdjelu dodati još šećera, Mimi. Aha, želimo da nam kolač bude sladak. Što li to rade? Cure, što radite? Kitty, Mimi! Mimi! Dodajemo šećer. Mama kaže da moramo dodati još šećera da kolač bude sladak. Tata, pusti cure, neka rade. Želim pomoći da kolač bude ukusan. Gladan sam i htio bi pojesti malo toga. Polako da se ne prospe. Neću. Moram bez stalno brige. miješati da se tijesto ne zalijepi za zdjelu. To se ne može zalijepiti. Konačno je gotovo! Hura! Bravo, cure, super ste to napravili. Cure, kolač izgleda prekrasno. Jedva čekam probati ga. Ništa mu ne nedostaje, savršen je. Izgleda božanstveno. Kolač mi je ispao savršeno, tako sam sretna! Tako su Kitty i Mimi konačno završile s pečenjem prekrasnog kolača. Ponosno će ga odnijeti djedu i baki. Kolač nosimo baki i djedu. Dobro pazite, cure, cesta je puna snijega. Bok! Bok, bok! Haj! Zvončići, zvončići, zvone cijelu noć i ostaju u sjećanju što nikad neće proć. Hej, zvončići, zvončići, zvone nas sa glas, kroz tihu noć i čitav kraj, zvone za sve nas. Dolove i brijeg, zabijelio je snijeg, krasao onda kroz noć, naš se čuje smijeh. Okićeni plak, naš vranac juri svud, a zvona dalek zvuk pokazuje nam put. Hej, zvončići, zvončići, zvone cijelu noć i ostaju u sjećanju što nikad neće proć. Evo nas na postaji. Molimo vas 2 karte. Izvolite 2 karte. Hvala. O, nešto jako fino miriše. Kakav je to miris? Ispekle smo svoj prvi kolač. Nosimo ga baki i djedu. Pravi su sretnici. Kolač divno miriše. Nemate puno vremena, požurite, cure. Hvala za karte. Hej, Mimi, što misliš kad će vlak stići? Želim što prije doći do bake i djeda. Mislim da uskoro stiže, pa više ne moramo sjediti ovdje. Što želiš za Božić, Mimi? Zapravo ne znam. Od djeda Božićnjaka još ništa nisam tražila. Znam, ja želim igračke. Pogledaj sve te prekrasne
šanse što ću tražiti od djeda Božićnjaka. Da, ovdje je gomila igračaka za biranje. Mislim da ću uzeti ovu. Pa ne Baš ovu. krasno. A možda je ipak ova najbolja igračka. Pogledaj ovu zelenu glavu kako se smiješi. A pogledaj ono zločesto malo prase. Joj! Koliko je sati? Vlak polazi! Čekajte nas! Polazak! Čekajte nas! Skači! Uspjele smo. I to na vrijeme. Jesu li karte kod tebe? Evo ih, nisam ih izgubila. To je dobra vijest. Mislim da ćemo s našim božićnim kolačem stići na vrijeme. I ja jedva čekam vidjeti djeda i baku. Nadam se da su gladni i da će im se naš božićni kolac vidjeti. Da, ali... Samo malo? Božićni kolač? Kitty, nema božićnog kolača! Mimi, gdje je? Zaboravila sam ga u dućanu s igračkama. Ne! Što ćemo sad? Ne! Božićni kolač? Kako ćemo doći do njega? Morat ćemo se vratiti natrag. Nema šanse. Mora postojati neki način. Hej, vi tamo! Natrag u vlak! Ne smijete stajati vani! Moramo zaustaviti vlak. Zaustavite vlak! E? Kitty i Mimi su božićni kolač zaboravile u dućanu s igračkama, dok su se zabavljale razgledavajući igračke. Možete li vratiti vlak natrag? Zaboravili smo uzeti naš božićni kolač. Molim vas, zaustavite vlak! O, djevojčice, jako mi je žao, ali nikako se ne možemo zaustaviti i vratiti natrag. Tako sam žalosna. Ali možemo napraviti nešto drugo. Možemo vas smjestiti na drugi vlak koji se vraća prema dućanu s igračkama. Stvarno, to je divna vijest. Da, neće biti tako lako, ali stići ćete na vrijeme. Ovako nešto inače ne radimo. Puno vam hvala, jako ste dobri. Kitty i Mimi su sišle na sljedećoj postaji i sjele na vlak koji se vraćao prema dućanu s igračkama. Što je ovo? Izgleda kao košara s nečim unutra. Kitty je zaboravila kolač. Morat ću je nazvati. Pozdrav, Medo, kako si? Što su to zaboravile u dućanu s igračkama? Morat ću nazvati baku i djeda da im javim. Što li su to napravile ovog puta? Nije ovdje! Nije unutra. Pa gdje bi mogao biti? Ne znam, idemo provjeriti na željezničkoj postaji. To? Nisam primijetio nikakav kolač. Pa, možda ste ga zaboravile kod kuće, Hvala. Oprostite, jeste li možda vidjeli nekakav kolač? Izgubile smo kolač, jeste li ga možda vidjeli? To je božićni kolač, jeste li ga vidjeli?
Košaro, gdje si? Je li itko od vas vidio naš božićni kolač? Jeste li ga vidjeli? Jeste li ga vidjeli? Božićni kolač. Bilo kakvu Nekakvu košaru. zaboravljenu košaru. Puno ti hvala što si me nazvao. Nema problema. Znao sam da je to Kitin kolač. Da, bit će najbolje da nazovem djeda i baku. Halo? O, kćeri, ti si. O, pa što se dogodilo? Kiti i Mimi su nam htjele donijeti božićni kolač. Pa ne znam što im se dogodilo. Mama kaže da su kolač zaboravile u dućanu s igračkama. Što si rekla? Gdje je bio kolač? Kolač i košara su sad kod mene, ne brini. Kiti i Mimi će se vjerojatno vratiti i tražiti košaru. I samo sam ti htjela javiti da se ne brineš. Ja moram natrag kući u slučaju da se one vrate. Dobro, jesmo se dogovorili? Hajde, bok. Čujemo se kasnije, može? Počeo je padati snijeg. Imat ćemo bijeli Božić. Počeo je padati snijeg. Mama će se ljutiti na nas jer smo izgubile božićni kolač. Nadam se da neće. Ali što ćemo reći, što se dogodilo? Ne znam, počet ću plakati. O? Kiti, Mimi. Vraćajući se kući, mama je ugledala Kiti i Mimi kako sjede na klupi i plaču. Kiti i Mimi su jako sretne što se božićni kolač nije izgubio i što ga je mama pronašla. Djed i baka će se veseliti dobroj vijesti. Mama je kolač vratila Kiti i Mimi. O, mama, tako sam sretna što si pronašla kolač. I ja sam sretna. Ne brinite, cure. Sad konačno kolač možete odnijeti djedu i baki. Kako mi je drago što ne moramo peći drugi kolač. Ovo je najbolji božićni kolač ikad.